Na velikom G1 turniru u formama, tekvando klub Zaprešić ugostit će tekvandoaše iz 30 država. Dakle, iz Indije, iz Amerike, iz Kine dolaze, iz Perua, dakle, stvarno iz svih kutaka ovog malog svijeta, svijet je mali, imamo 415 natjecatelja, 92 kluba, 30 zemalja. Tako da jedna jako lijepa, respektabilna brojka, posebice ako znamo da je tjedan dana iza sljedeće subote je G2, dakle mi smo G1, Global Tournament razine 1, a oni su G2, dupli su bodovi, a to su zadnja dva natjecanja prije svjetskog prvenstva koje se održava krajem studenoga u Hong Kongu. Tako da to nam je zadnja provjera za većinu natjecatelja koji žele, trude se i tako dalje, da vide kako bi to trebalo izgledati. Tako da kad imamo jedan tako veliki, jaki turnir iza nas u tjedan dana, onda je ovo jako lijepa brojka. Ja sam se bojao da će biti manja, ali evo, lijepo je ispalo. U razini smo sa prošlom godinom po broju natjecatelja i broju zemalja, tako da mi smo kao domaćini vrlo zadovoljni s odazivom. Organizirati jedno ovakvo natjecanje vrlo je zahtjevno. Pripreme su u tijeku, već smo sad platili licencu od $6,000 za sljedeću godinu u ovo isto vrijeme, tako da u principu to je jedan sustavni rad kroz cijelu godinu. Dakle, mi imamo 15 međunarodnih sudaca koji dolaze također od Irana sa svih strana. Ovo se i rimuje čak, tako da evo, jedna lijepa manifestacija koja stvarno zahtjeva, moramo i sve dovesti iz zračne luke, vratiti ih, smješte u hotelu koji mora biti 4 zvjezdice. Znači, jedan viši nivo organizacije, zahtjevniji, ali evo, ja se zahvaljam svim članovima Tekvondo kluba Zaprešić i Hrvatskom Tekvondo savezu, stvarno velika manifestacija. Za razliku od borbi, tekvando forme su simulacija borbe sa zamišljenim protivnikom ili protivnicima, a sastoje se od točno zadanih elemenata blokada i udaraca, njihovog redoslijeda i smjera. Pa tekvando se sastoji od nekakve više svojih sastavnica, jedna od njih je, spomenuli ste, i borbe, ali u svim tekvando školama mi imamo stupnjevanje, polažemo za ispit, za zvanja, za pojas i tako dalje. E onda polažemo između ostaloga i forme, dakle to je zadani redoslijed kojeg moramo naučiti i što ga tko bolje usvoji, i što ga bolje napravi, znači bitna je tehnička ispravnost, ali bitna je i prezentacija kako vi to pokazujete, dinamičnost, eksplozivnost i tako dalje, i onda ste toliko bolji. To su standardne forme, a sad imamo, nije to neka velika novost više, imamo i kreativne forme, dakle, to je već vrlo zahtjevan, ja bih se usudio čak reći najzahtjevniji oblik tekvandoa, jer uz glazbenu podlogu vi prikazujete tekvando uz akrobatske elemente, dakle, koreografija, vrlo zahtjevno iz više kutava, ali je i atraktivno. Tako, imate i parove, imate i timove, tim je 5 koji ima omjer troje ili muških ili troje ženskih i 2 onog drugog spola, tako da izuzetno lijepo, gledljivo, i kad razgovaramo o tekvandovu koji na redovitom programu ljetnih olimpijskih igara ima samo borbe, evo, ja se nadam da će i forme, ako Bog da, sa oba dva svoja elementa, dakle i standardne i kreativne forme, jer kreativne forme, dakle, svi mi težimo nekakvoj gledljivosti i tako dalje, da to bude zanimljivo. Ovo je definitivno za svakoga zanimljivo, jer stvarno je uz glazbu, uz koreografiju, neki ljudi to stvarno prikažu izuzetno zanimljivim. Turnir počinje u subotu 12. listopada od 9 sati u dvorani Sutinska vrela u Podsusedu. Pozivamo sve naše gledatelje, sve naše sugrađane, jer mi smo Zaprešićka, nije dvorana, službeno je po Zagrebu, ali u našem vrtalju, tako da, evo, nije daleko, vlak, autobus, što god, dođite, pogledajte, bit će vrlo zanimljivi stvari, bit će ljudi različitih boja, različitih govora, dakle, to je uvijek, moram reći da kroz sport stvarno je, evo, sad sam se baš čuo sa svojim prijateljem koji je predsjednik Hrvatskog saveza Hrvatske. On ima u Poreču danas, već počinje, ima senjorsko, veteransko natjecanje. Dakle, veli, imam u isto vrijeme, imam Irance, imam Izraelce. A
momentalno imam Ruse, imam Bjeloruse, imam Ukrajince, ima ih sve. Tako da izuzetno vrlo visokog rizika. Kod nas neće biti tako napeto, ali dakle sport stvarno pokušava sve to nekak, svi smo mi, živimo negdje i dijelimo sudbinu svojeg kraja, ali sport je nešto što stvarno imamo daleko veće razumijevanje, posebno kad vi negdje hodete van. Kad više niste u toj svojoj sredini koja vas oblikuje na ovaj ili onaj način, sport stvarno zbližava ljude. Ovo je jubilarna 10. godina da je tekvando klub Zaprešić domaćin otvorenog prvenstva Hrvatske u formama, što dovoljno govori koliko su uspješni u organizaciji ovog značajnog sportskog događaja.